krajeva za donijeti takvu odluku, vjerujte mi, tu imate aktere koji kažu svi da su u nekom trenutku nešto napravili, nešto reagirali, to su sve obuhvatna izvješća, složena izvješća i nama je trebalo određeno vrijeme da se mi upoznamo cijelim tim sustavom kako on funkcionira. Dobro, ali prilično brzo kažete da ste sigurni da nitko tu nije napravio ništa namjerno. Kako ste to u ovom kratkom roku uspjeli definitivno utvrditi? Tako su se svi očitovali. Pa svaki će se očitovati da nije namjerno, ali treba to istražiti. Nismo mi ovdje da istražujemo ako je eventualno bilo nekakvih kriminalnih radnji, dogovora, nečega za što mi zaista ne znam. Ja vam govorim u ime vlade, ja vam govorim ono što je vlada donijela uredbu i trenutak kad smo mi išli nakon saznanja promijeniti uredbu. Ja sam govorio o vladi, ja sam govorio o ljudima koji sjede u vladi jer mi takvih saznanja nismo imali. Ja osobno kao potpredsjednik vlade za gospodarstvo u jednom trenutku nisam dobio niti jedan mail, nisam ni usmeno dobio bilo kakav impuls. To sam dobio tek 30. lipnja, negdje oko podne kada sam bio na sastanku s ministrom gospodarstva.